Majo, ima li možda neki detalj na nekom od ovih haljina koji kamera nikad nije dovoljno dobro uhvatila? Zapravo Leila ima i to baš na ovoj kreaciji Amne Kunovac-Zekić, pored ovog fantastičnog sakoa, ovo su sako i suknja, meni je ostao upečatljiv ovaj moment ručnog rada po kojem je Amna Kunovac-Zekić nadaleko poznata i koji dobro naravno nije mogao biti prikazan na najbolji mogući način jer ipak je u fokusu u tom trenutku nešto drugo. To je gost na crvenom tepihu. Leila, reci mi, molim te, koji od ovih lukova je možda bio upitan na nekim probama, a na kraju je sve izgledalo savršeno na crvenom tepihu? Pa možda bih ova izdvojila zato što mu je struktura savršena, morala da bude, svaki šav je morao da bude savršen i malo smo bili skeptični na nekim probama, ali na kraju je izgledalo apsolutno genijalno. Majo, od ovih ovdje ponuđenih, izloženih outfita koje sam nosila, koji bi ti meni ukrala? To je za mene vrlo jednostavan odabir, dakle ova haljina, sjećam se kada si je nosila, Jasna Hadžimehmedović-Bekrić, jel tako Tako bilo? je. To je to što bih ja tebi uzela odmah. Može, ali znaš pod kojim uslovom? Da je vratiš u istom u stanju. identičnom stanju. I ovo jeste tajna, stvarno, dugotrajne, crne, nepromijenjene boje godinama. Leila, koji outfit od ovdje prisutnih misliš da zaslužuje da ga ponovo nosim na crvenom tepihu? Kada bi mogla, koji bi odabrala? Mislim da bi to definitivno bila ova haljina Jasne Hadžimehmedović-Bekrić, zato što prvo ne mogu da vjerujem nakon toliko godina da ovako izgleda, a druga stvar, sjećam se kada se izašla na tepih da je puhnuo neki lagani vjetar i da je sve izgledalo kao scena iz nekog filma. Tako sam se i osjećala, baš kao u filmu i zahvaljujući Pervolu traje sve ove godine. Majo, dovrši rečenicu. Na crvenom tepihu nikada me nećeš vidjeti u... ispranim farmericama i ravnim cipelama. Jel može to? Leila, koja haljina ili kreacija je bila najrizičnija do samog pojavljivanja na crvenom tepihu, ali si ti vjerovala dizajneru ili dizajnerici do posljednjeg trenutka? To bi definitivno bila ova plus minus. Ena uživa moje beskrajno povjerenje. Da, ta leđa, sjećam se. Koja su poprilično duboka i bilo me strah da će biti neprimjereno. Međutim, kada sam je obukla i bilo je izašla... vrlo primjereno, vjerujem. Hvala lijepo, bila je savršena. Znaš šta mene zanima, Leila? Koji luk bi ti potpuno ili barem djelimično promijenila od ovih ponuđenih? Moram ti biti iskrena da nijedan ne bih potpuno promijenila zato što sam zaista zadovoljna svim ovim lukovima. Svi su mi posebni. Jedino bih voljela možda na ovome da mi je bila malo jača šminka. Aha, dobro. A ti? Pa ja bih možda samo na ovom ukinula ove naušnice. Znaš da to nije baš moj stil. A reci mi, Majo, od ovih ponuđenih lukova u kojem si se osjećala kao glavni lik? Pa to je bez sumnje haljina Belmetvice sa prošlogodišnjeg otvaranja Sarajevo Film Festivala. Nekako sam se osjećala baš kao pepeljuga, zar ne? Tako si izgledala. Leila, koja od ponuđenih kreacija je s tobom prošla najviše nekih događaja, a i dalje nakon svih godina izgleda kao nova? To bi definitivno bila Belmetvice, ovaj kombinezon i gore korzet. I zaista je onako vrlo leženo za nositi, svugdje lepršavo, a i danas izgleda identično. Ni najmanje nije ni promijenilo boju, niti bilo što slično, izgleda kao novo. A znaš li zašto? Bijelina se nije promijenila, a? Tako je, uz Pervol i dalje je isto bijelo. A reci mi, koji je sa tobom najviše prošao? E pa, ta haljina nije ovdje, ali sjećaš se malo prijašnje. Jasna Hadžimehmedović-Bekrić, Ciklana. Da. Definitivno najnošenija haljina i nije promijenila ni trunku svoje boje. Zahvaljujući Pervolu, naravno. I svjedočim tome, sjećam se kako je izgledala kada si obukla. A reci mi, Majo, koja sam ja za tebe boja? Moram ti priznati, kad sam te vidjela prvi put u ovom izdanju, shvatila sam da si totalno ljubičasta, prekrasna, intenzivna, prava Leila. I još u kombinaciji sa crnom, to je to. Jao, baš ti hvala. A ja tebi? Crvena. Crvena? Da, energična, intenzivna i uvijek puna života. O, baš ti hvala, to je veliki kompliment. Što znači da jednu i drugu moramo održavati istim Pervolom, jel da? Da. Za očuvanje intenziteta boja i da uvijek izgledaju kao nove.